Ovo je sve što je ostalo od sela Odli na sjeveru Sudana. Jake kiše i bujične poplave uništile su kuće. 65-godišnja Aša Mohamed pokazuje nam što je ostalo od njene kuće. Kaže da se ovogodišnje kiše i poplave razlikuju od svih koje je ikada vidjela u životu. Izgubili smo sve u kući, sobe su uništene, kupatila sve. Iz kuće smo izašli samo s odjećom koju smo uspjeli ponijeti. Prvi put u životu sam vidjela ovakve bujične poplave. Sve je odneseno. Jedini način kretanja po selu je na traktorima zbog visokog vodostaja. Ovo je samo jedno od uništenih područja na sjeveru zemlje. Do sada je u poplavama stradalo više od 170 osoba, a povrijeđene su stotine. Šteta na ovom području samo je dio onoga što su sa sobom donijele kiša i poplava. Više od 50.000 domova u nekoliko sela oštećeno ili uništeno od juna, kada su kiše počele. Mnoge porodice koje su već jednom izbjegle ponovo su raseljene. Humanitarna situacija zbog toga je pogoršana. Sudan se i onako suočava s krizom zbog sukoba između vojske i paravojnih snaga za brzu podršku, uslijed čega je raseljeno više od 11 miliona ljudi. Nemamo lijekove. Ovdje je šator crvenog polumjeseca, ali rijetko ko dobiva lijekove. Trebaju nam posteljina i šatori. Ljudi ovdje stvarno pate. A neki su zabrinuti za budućnost sela i svojih kuća. Trebamo inženjere koji će nam odgovoriti hoćemo li moći ostati u Ozliju. Hoće li biti ponovno štete ili gubitka života ako obnovimo gradnju, a onda opet dođe do poplava. Jer ako to područje više nije nastanjivo, moramo pronaći drugu mogućnost. Vlada mora pomoći u pronalaženju rješenja. Mnogi kažu da im sada treba pomoć da se izbore s trenutnim gubicima, dok ponovo ne budu sposobni izgraditi svoje živote.